i tako to sve skupa. Pula je ipak zimi. I da li su te ikad zvali poslije toga? Ne, samo taj jedan put. Dobro, nisu me ni drugi zvali, kad bolje razmislim. Malo je bilo tih poziva. Ma seljavi, moj seljavi. Idemo u Ogulin. Ogulin, tako je, reportaža. U centru smo Ogulina, na trgu kralja Tomislava. Nedaleko je i najprepoznatljiviji ogulinski motiv, frankopanski kaštel. Smješten je na stijeni iznad ponora rijeke Dobre, zvanog prema legendi Đulin ponor. Kaštel renesansnog tipa oko 1500. godine podigao je Bernardin Frankopan. Služio je u obrani od Turaka, a poslije bio važno sjedište vojne krajine. Danas je ovdje zavičajni muzej u kojem se nalazi jedinstvena alpinistička i planinarska zbirka u Hrvatskoj. Zbirka je smještena u Ogulinu jer je Ogulin ishodište hrvatskog alpinizma i planinarstva. Ovdje je kod nas pred sad 140 godina rođena ideja da se u Hrvatskoj osnuje planinarsko društvo, a sam Klek je koljevka stijenskog penja i planinarstva u Hrvatskoj. Bilo je to 1874. kada su na poticaj austrijskog alpinista Johannesa Frischaufa ideju ostvarili Ogulinci, veliki župan Bude Budisavljević i otac književnice Ivane Brlić-Mažuranić, Vladimir Mažuranić. Frišauf je posjetio Ogulin radi uspona na Klek, koji je prvi osvojio ni više ni manje nego Ban Jelačić nekoliko godina prije. U doista bogatom fondu zbirke nalaze se skije Emila Lašovskog, šator iz ekspedicije na Grenland, skafander s Mont Everesta, jurišni šator iz Anda, te predmeti Stipe Božića i mnogih drugih legendi hrvatskog alpinizma. Izlazimo iz muzeja s pogledom uprtim prema Kleku. Mistična je to gora čudesnih oblika, koja je višestoljetni izvor raznih legendi, o divu koji spava, klečkim vješticama, klečkoj špilji. Takvim pričama nadahnjivala se i Ivana Brlić-Mažuranić, rođena u Ogulinu one iste 1874. godine u kojoj je njezin otac postavio temelje planinarskog društva. Nekoliko koraka od zavičajnog muzeja danas se nalazi Ivanina kuća bajke, centar za posjetitelje, koji djecu i odrasle suvremenim muzeološkim pristupom poučava o Ivaninoj književnosti za djecu i bajci kao književnoj formi. Bajka jest vrlo europska književna vrsta i u tom smislu su najzastupljeniji europski bajkopisci. Zapravo ne postoji zajednica koja nema neku vrstu pripovjedanja čudesnih događaja i čudesnih likova djeci. 20 kreativnih radionica za djecu u Ivaninoj kući održava se cijele godine. Ovdje je zbirka raritetnih izdanja Ivaninih bajki, festival bajki, ali i cijelogodišnji program u gradu i okolici. Ono što je kroz projekti učinjeno jest da je Ogulin tematiziran bajkom u širem području, pa tako nekih 60 km postoji ruta bajke koja sjedinjuje i povezuje onu prirodnu ljepotu, bajku, ali i sam vrlo konkretan sadržaj na samoj lokaciji. Turista ne manjka, samo Ivaninu kuću bajke od otvorenja u prosincu prošle godine obišlo 17.000 posjetitelja. Presretni smo, ja ne znam da li se netko u Hrvatskoj veseli od ulasku u sustav PDV-a, ali to je znak da dobro se radi i da se dobro i zaradi. Kuća je otvorena svakoga dana od 11 do 18 sati, osim ponedjeljka. Zapošljava 2 djelatnice, potakla je zapošljavanje turističkih pratitelja i pripovjedača bajki, dala novi smisao posjeta ovome kraju i u Ogulin donijela 6 prestižnih nagrada. Međunarodnu nagradu Red Dot za vizualni identitet, 2 nagrade Hrvatskog muzejskog društva, nagradu za kreativnost udruge Mrak, nagradu portala Weekend Planner i nagradu udruge hrvatskih putničkih agencija i časopisa Way to Croatia. Dokaz je to da i bajke katkad mogu postati stvarnost. Domina nije stigla. Aj. O Bože baš. O Bože. Moramo se vratiti u stvarnost. Malo smo odlutali. Pozdravljamo našeg gosta, Aleksandra Lukića, koji nam dolazi u ime udruge Ekovast. Dobro jutro. Europsko vijeće za sela i male gradove. Vi ste inače docent na PMF-u, na odjelu, odnosno studiju geografije. Ekovast. Nisam znao da postoji vijeće za
sela i male gradove. Da, već 30 godina u Europi djeluje međunarodna udruga Ekovast i kontinuirano 20 godina u Hrvatskoj, tako da ove godine nekako 2 važna jubileja obilježavamo, a udruga zapravo nastoji pomoći potaknuti dobrobit ruralnih zajednica, sela i malih gradova širom Europe, pa tako i u Hrvatskoj. I to prvenstveno na način da potiče vrijednost i svijest o vlastitim sposobnostima, vlastitim resursima razvoja. Koji su to prednosti sela i malih gradova u odnosu na vele gradove? Pa oni svakako su potrebni za održavanje ravnoteže u ovom stvarno jako urbanocentričnom društvu u kojem danas živimo. Mislim da je nekako u prirodi čovjeka da uvijek želi više, jače, bolje. Normalno to vodi k napretku, ali na neki način onda tek kada izgubimo sve ono što smo imali, postanemo toga svjesni. Pa tek kad nema zdrave hrane, tek kad nema čistog zraka i nekakvog mirne okoline, onda toga postajemo svjesni i na to reagiramo. Ekovast nastoji zapravo čuvanjem vrijednosti ruralnog nasljeđa, manjih zajednica, malih gradova, sela, eto upravo održati tu ravnotežu koja mislim da je ljudskom društvu svakako potrebna. Konačno i stanovnicima gradova je ruralno jako potrebno i zbog takve proizvodnje hrane, mjesta za rekreaciju i odmor, ali konačno... Zbog sjenika. Zbog sjenika. Ali no, nije samo stvar niti te romantike koja je bitna za ruralni turizam, bez tog nekakve ruralne idile, teško je govoriti o ruralnom turizmu. Ali zapravo, ako se svi koncentriramo u velike gradove, prostor razvoja se smanjuje i zapravo onda i čitavo društvo na neki način pati od toga. A Hrvatska je zemlja malih naselja, velikog broja naselja, velikog broja malih gradova, tako da je očuvanje takve mreže i pitanje našeg kulturnog identiteta i baštine. I konačno, bez seljaka koji obrađuju polja gubi se i taj element našeg prostora, našeg identiteta. A onda nema niti ruralnog turizma. Ko će ići na selo ako tamo nema domaćih životinja, ne? Ekos. Da, i papice. A ja sam samo htio dodati u ovom smislu brže, više, jače, taj dio. U gradima to vrlo često onda vodi u dekadenciju, ne samo napretku. Da, gradovi su uopće dekadentni. Da, to je to. Koji su razlozi da se ove godine skupština održala baš u Ogulinu? Da, prije više od 10 godina Ekovast je europski imao jednu međunarodnu konferenciju upravo u Ogulinu i to je bilo prije ove priče koje smo vidjeli, dakle o otvaranju Ivaninog muzeja bajki i svojevrsnog preporoda turističkog Ogulina u tom periodu. Ove godine smo tako na neki način odlučili vidjeti što se to zbilo s Ogulinom, kako on traži neki svoj novi identitet, upravo zahvaljujući literaturi, bajki kao jednom univerzalnom žanru, pa je onda posjet Ekovasta Ogulinu upravo htio i proslaviti i označiti i Ivanin muzej bajki, a i nama malo pokazati kako mali gradovi ipak mogu. Zapravo Ogulin je svojim primjerom pokazao da sve ono što Ekovast zagovara nije bajka, nego da doista može postati i dio ekonomske stvarnosti. Iako ne smijemo se zavaravati, nažalost Ogulin kao i mnogi drugi naši mali gradovi još uvijek bilježi i demografsko pražnjenje, smanjenje broja stanovnika. Ali ljudi odlaze vjerojatno jer nemaju mogućnosti normalno živjeti i raditi i to je to, inače bi ostali. Tako je, ali kažem, eto, ovo su dobri primjeri kako se može naprijed. Iako vas je zapravo odlučio tim primjerom to pokazati. Čak bi ljudi iz većih gradova onda rado išli u manje gradove. Nažalost, u Hrvatskoj se to dešava na vrlo maloj razini, na geografiji to jako puno proučavamo. Osim manjih gradova i naselja u gradskim regijama najvećih centara Zagreba, Rijeke, Splita, nažalost Osijeka sve manje, ti manji gradovi dobijaju i rastu brojem stanovnika, ostali u velikoj mjeri gube konstantno. S druge strane, u Europi, pogotovo u zapadnoj, sjevernoj Europi, mali gradići itekako postoji kvalitetan alternativni izbor, upravo zbog mirnijeg ritma života, telekomunikacije omogućavaju dobar i kvalitetan rad. Recimo Midsummer u Engleskoj, jel? A priča o tim malim gradićima koji su oslikani u engleskim kriminalističkim serijama, izaziva veliku pozornost znanstvenika. Iduće godine se u Engleskoj organizira skup koji će istraživati nove slike ruralne Engleske koja je dobivena ocrtavanjem u Midsummer i sličnim serijama. Dobro, mediji imaju strašan utjecaj na sliku prostora. Slika prostora je dio njegovog identiteta i za mnoge privlačan faktor.
sele zbog uzbuđenja. Da, zbog silnih ubojstava. Inače, spominjao se Klek, je li tako? Vi ste nam donijeli tu jedan citat književnika Ljudevita Vukotinovića iz 1852. godine. Postoji ulica Vukotinovićeva, to je ona kraj Novinarskog doma baš, ja mislim, kod Savske, odnosno Rooseveltovog trga. Kaže, onima koji zle želuce i madu i spavati ne mogu, svjetujem da na Klek idu, to će im sigurno želudac popraviti i blagi sanak pripraviti. Pa ako im ni to ne pomogne, to im onda ne preostaje drugo, već za dušu Bogu izruče. Zgodan citat. Mjau, mjau, kak bi ti rekao, jel? Što se smatra malim gradom u Hrvatskoj? Koja je granica? Dozvolite da još možda kažemo o Kleku riječ dvije. Stvarno, jedna od naših najopjevanijih planina, odnosno bolje i ispravnije bi bilo reći krajnji sjeveroistočni greben Velike Kapele. No on je toliko blizu Ogulinu, a iz tolikih se daljina vidi zbog svog vrlo specifičnog oblika i vrlo strme, visoke stijene od 200 metara, da je oduvijek privlačio pažnju i putopisaca, pa nije niti čudo što je, eto, u Ogulinu i začeta ideja o Hrvatskom planinarskom društvu, kasnije zapravo savezu, i da je tamo napravljen i prvi alpinistički uspon 912. zabilježen u Vijencu. Tako da na neki način to je još jedna potka u tom novom traženju identiteta Ogulina koja itekako može biti vrijedna u budućnosti. Ogulin je, s druge strane, kao što ste sami rekli, mali grad. Teško je dati njegovu jasnu definiciju jer se veličine gradova u europskim državama jako razlikuju. Nije isto mali grad u Ujedinjenom Kraljevstvu sa Londonom od preko 10 milijuna stanovnika, koji je onda nekakva druga krajnost, i u Hrvatskoj. Ali u Hrvatskoj obično kao granicu uzmemo nekih 10 ili 15 tisuća stanovnika. Znači ono što naselja gradska manja od toga su manji gradovi. Ja vam mogu reći po mentalitetu da su svi gradovi u Hrvatskoj mali. Nema velikoga. To je to pitanje i kriterija također. Ja sam govorio o demografskom kriteriju koji normalno ne smije biti samo jedan, zato što grad mora pružati gradske funkcije, dakle od obrazovanja, kulture, zdravstva, radnih mjesta koja nisu samo u poljoprivrednoj proizvodnji, i to sve čini zapravo mali grad. U Hrvatskoj ih ima čak 100-tinjak od 140 gradova kojih imamo. Tako da iako u njima živi samo 10% stanovništva Hrvatske, oni su izuzetno bitni. Jer bez njih nema održivosti ruralnog prostora. A ako nemate sve te funkcije dostupne u nekakvom radijusu od pola sata, sat vremena, stanovništvo sela i ostalih naselja je prisiljeno tražiti to negdje drugdje. A kad je to negdje drugdje predaleko, preveliko, onda će vjerovatno tamo i ostati. I gubitkom mreže malih gradova mi gubimo zapravo Hrvatsku. Da. I to je jako važno primijetiti jer, evo, znam da je emisija o kulturi, ali mi zapravo... Tek smo je dobili, a već ćemo je izgubiti. Da, ali poanta je da zapravo naši zakonski okviri te male gradove uopće ne vide. To je premala masa biračkog tijela, nažalost. Pa onda svi Klanjeci, Pregrade, Cresovi, Visovi, Komiže zapravo nestaju u toj masi urbanocentričnosti, a već smo rekli zašto su oni bitni. Tako da i Europa se s time muči. S jedne strane imamo jaku poljoprivrednu politiku, s druge strane imamo jaku ekonomsku politiku na metropole, a ovo nešto u sredini, malo i srednje se gubi. Koliko je u tom segmentu onda gledano čisto s ekonomske strane, koliko su ti mali gradovi uopće održivi kao takvi? Upravo smo pričali, jedan od razloga odlaska je nemogućnost nalaženja posla i mogućnosti uopće življenja na taj način. Da, mislim da je neoliberalan trenutak u kojem smo zahvaćeni, a ne samo Hrvatska, čak i države kojima to već više desetljeća na snazi. On je donio dodatni pritisak na male gradove zato što se jednostavno ne uklapaju u filozofiju ekonomije veličine. Nemate tržišta, a zašto bi onda imali trgovačke centre, zašto bi imali i kazališta, i kina, i visoko obrazovne ustanove, kada nemamo dovoljne demografske mase, da tako kažem, koja bi to punila i donijela profit. I tu je sad strahovito važna uloga države, da ona zapravo prepozna da to nije bacanje i razmetanje novca, već zapravo ulaganje u koherentnost, u čitav sustav naselja. I zato je strahovito važno otvarati mogućnosti i u kulturi svakako, upravo u takvim manjim sredinama koje onda mogu pružiti kvalitetnu osnovu za život. A vjerujem da će onda i gospodarski
one biti privlačnije kapitalu, kojeg tu dakle nema zbog manje demografske mase. Kako to, druže, mislite? Apropo, ne možemo govoriti o Ogulinu konkretno, a da ne spomenemo ogulinsko kiselo zelje i krumpir, jel tako? Da, to tako su je. prepoznatljivi proizvodi. Tako je, prepoznatljivi proizvodi i doista da, neko bi možda mogao reći pa čekaj sada bajka, Ogulin, kiselo zelje, krumpir, kako to sve trpamo u identitet. Ali ja mislim da je to zapravo itekako dobar primjer. Da ako identitet doista proizlazi iz obilježja prostora, a kiselo zelje i krumpir su proizvod ogulinskog kraja, njegove i reljefa i klime i sastava tla. To nije ništa drugačije nego kada govorimo o vrhunskim francuskim vinoma i njihovim teroau, jer to je zapravo ono što čini francusko vino ili čini dalmatinski pršut. E pa ovdje taj splet prirode, tradicije spravljanja i kultura jedenja i pijenja su dali kiselo zelje i krumpir i to treba čuvati. To je dio identiteta i nije ništa manje važno i bitno nego što je ova bajka. Kako vam ide? Koliko drva, toliko krumpira, toliko zelja, u smislu? Pa, sve ima, dakle, svoju taloženja. tradiciju spravljanja. Ne? Tako da mislim da je to i nekoliko manjih tvrtki, vrlo zanimljivih poduzetna, mladih ljudi su upravo prepoznali važnost izvornih prehrambenih proizvoda i eto, i oni čine ne samo dio identiteta, nego i stvaraju ekonomske prilike za razvoj Ogulina u budućnosti. Što je Ekovast? Prosti, samo sam htio dodati na ovaj dio. Htjeli ste liberalni kapitalizam. Evo vam ga, da, on gnječi male gradove. Članovi Bilderberg grupe se zabavljaju tako da uništavaju. Ogulin. Recite nam, što Ekovast može konkretno učiniti za male gradove? Dakle, Ekovast je u principu mreža stručnjaka, znanstvenika različitih struka i to je njegova velika prednost jer nastoji i male gradove, sela, ruralni prostor promatrati sa različitih perspektiva. Znači tu su osim geografa i arhitekti, urbanisti, prostorni planeri, povjesničari umjetnosti, povjesničari, sociolozi, etnolozi i oni sa različitih strana nastoje vidjeti što i kako. Nastojimo uvijek surađivati sa lokalnim zajednicama, regionalnim samoupravama, državnim tijelima, vlastima i pokušati biti neki most koji povezuje sve one koji su zainteresirani za prostor. Maknuti se isključivo od sektorskog pogleda i nekih rješenja odozgo prema dole, nego prepoznati vrijednosti, potaknuti lokalnu zajednicu, dati kontakte onih koji nešto mogu, a stručnim i znanstvenim podlogama, čime se bavimo u našem profesionalnom radu, ojačati. Konkretno, priprema europskih projekata uvijek zahtijeva stručne podloge. Ne? Stručnjaci Ekovasta doista će to nastojati napraviti i pomoći. Recimo u Ivanić gradu smo imali jednu dobru suradnju sa udrugom Prijatelji baštine i uz pomoć njih organizirali međunarodnu konferenciju gdje se prikupilo jako puno priloga kojima je među ostalim bio u cilj podržati ideju osnivanja muzeja u Ivaniću i potaknuti da je taj jedan mali grad u Zagrebačkoj sjeni nađe svoj identitet i u kulturi. Hvala vam puno, vidim da strastveno govorite o toj temi, vjerujem i sa studentima da promovirate male gradove, male sredine. Mi ćemo sada krenuti na nešto vrlo zanimljivo. Hrvatska znanstvena fantastika. Mon Dieu. Neću